Dobar vam dan, poštovani gledatelji. Pratite dnevnik iz kojega danas izdvajamo. Vukovarski memorijalni centar pod povećalom osnivača ponajprije jer branitelji ravnatelju zamjeraju zapošljavanje nevukovarskog kadra. Pravovremena dijagnoza i rana intervencija kod poremećaja autističnog spektra uvelike utječu na rezultate liječenja. Kako bi se ukazalo na prepreke u hrvatskom potrošačkom zakonodavstvu koje utječu na ostvarenje prava potrošača, organiziran stručni skup. Vukovarski memorijalni centar Domovinskog rata našao se pod povećalom osnivača Ministarstva branitelja, čiji je prvi čovjek Tomo Medved nazočio podnošenju izvješća o radu i otvorenoj raspravi u kojoj su sudjelovale i braniteljske udruge. Vukovarski branitelji ravnatelju centra Zoranu Šangutu zamjeraju zapošljavanje nevukovarskog kadra. Odbrojava li Zoran Šangut posljednje dane na čelu Vukovarskog memorijalnog centra Domovinskog rata? Konačan odgovor nismo dobili, iako je podnošenje izvješća o radu i javna rasprava u kojoj su sudjelovali vukovarski branitelji inicirana od strane osnivača, Ministarstva branitelja. Kako bismo dobili povratnu informaciju i na određen način bili ocijenjeni od populacije o kojoj trebamo skrbiti, a to jest dakle od hrvatskih branitelja. I sva ta rasprava koja je bila bit će analizirana na upravnom vijeću memorijalnog centra. Otvorenu raspravu, koja je suprotno nazivu protekla iza zatvorenih vrata, vukovarski branitelji iskoristili su za iznošenje nekoliko primjedbi na upravljanje memorijalnim centrom Domovinskog rata. Pritužbe su bile na zapošljavanje i na nesuradnju sa gradom. Ljudi pitaju zašto malo Vukovaraca ima recimo u memorijalnom centru. Odgovor je bio da Vukovarci izgleda nisu dovoljno pametni ili da nemaju kvalifikacije da bi mogli raditi u tome. Ja mislim da ako je memorijal centar u Vukovaru, da bi trebalo biti puno Vukovaraca u njemu zaposleno. I to usprkos najavama bivšeg ministra branitelja koji je na otvaranju memorijalnog centra obećao kako će prednost pri zapošljavanju imati Vukovarci, a posebno djeca poginulih hrvatskih branitelja. Znači, kada sam se prijavila na natječaj, ispunila sve uvjete, bila pozvana na pismeno testiranje koji je prvi krug, prošla pismeno, što imam i dokaz, njihov odgovor, i pozvana na intervju. Na intervju sam bila i tu je znači stalo, dalje nisam prošla. Njegov argument je bio da on ne može javno pokazati te rezultate psihološkog testiranja, što bi značilo da mi ovdje očito nismo normalni. Ravnatelj centra Zoran Šangut tvrdi pak kako se nabavlja, posluje i zapošljava po slovu zakona. Sve pravne procedure prilikom zapošljavanja, prilikom javnih natječaja, prilikom sve skupa su revizije prošle, razne inspekcije, razne komisije, nemamo ni jednu pravni nedostatak i na to sam ponosan. Rad memorijalnog centra je javan, transparentan i mislim da svaka uložena kuna svih poreznih obveznika mora biti javna i transparentna. Nakon što su prije koji dan osnovnoškolci cijele Hrvatske počeli ponovno posjećivati Vukovar i memorijalni centar, ravnatelj Šangut, osim završetka infrastrukturnih projekata poput restorana i hostela, najavljuje i neke nove sadržaje. To su prije svega izložbe koje će gostovati u memorijalnom centru, isto tako i ova nova knjiga koju su napisali 7 doktora znanosti i bitke za Vukovar, odnosno vršili recenzije u toj knjizi, ali ono što bi voljeli i što ćemo predložiti ministru, da se posjet ovih osmaša uključe i sva djeca iz Bosne i Hercegovine koje polažu po hrvatskom školskom programu. Hoće li te i slične projekte realizirati Zoran Šangut ili neki novi ravnatelj, odlučit će Upravno vijeće Vukovarskog memorijalnog centra Domovinskog rata. Kao i kod svih bolesti i poremećaja, tako i kod onih iz autističnog spektra, pravovremena dijagnoza i rana intervencija igraju ključnu ulogu. Autizam se ne može izliječiti, no počne li se na vrijeme s terapijama, dijete može normalno funkcionirati i biti u potpunosti socijalizirano. Nažalost, zapinjemo već na prvome koraku, jer za postavljanje dijagnoze potreban je tim u kojemu su neuropedijatar i dječji psihijatar, a ovih je potonjih u Hrvatskoj samo 35. Upravo su to teme o kojima je bilo riječi i na stručnom skupu. Postaviti dijagnozu poremećaja iz autističnog spektra jako je težak i zahtjevan proces. Posebice uzmeli se u obzir da oko uzroka tih poremećaja još uvijek postoje velike dvojbe. Dijagnostiku provodi tim kojega vodi neuropedijatar i dječji psihijatar. U timu su tu i psiholog, logoped, rehabilitator. Dijagnozu
daje neuropedijatar, odnosno dječji psihijatar, uz timski, znači uz sve ostale nalaze ovih ostalih stručnjaka, i onda je to stvarno jedan široka slika gdje svaki stručnjak iz svoga dijela struke procjenjuje dijete i možete onda i postaviti dijagnozu sa vrlo visokom vjerojatnošću. Simptome poremećaja iz autističnog spektra moguće je prepoznati već kod djece stare tek 2 mjeseca. Teško ga je dijagnosticirati upravo zbog toga što zapravo mi nemamo sustav rane detekcije, odnosno rane intervencije, niti način na koji mi možemo u prve 3 godine zapravo vrlo rano detektirati što se dešava s djetetom. Rana detekcija zasigurno znači dobru rehabilitaciju, dobar terapijski pristup i što prije uključivanje u stručne službe koje trebaju pomoći takvom djetetu. Roditelji su ključni u postavljanju što ranije dijagnoze i stručnjaci se uvelike oslanjaju na njihovu ulogu u tom procesu, jer upravo su roditelji ti koji primijete da je nešto drugačije. Dijete koje ne prati očima, dijete koje ne uspostavlja spontanu komunikaciju, dijete koje nema osjećaj da je u blizini svoje mame, i mama sama koja lijepo kaže, to je zapravo lijepo, odnosno teško čuti od mame koja kaže, znate, ja kao da nosim drvo, a ne bebo. Znači, imam dijete koje zapravo ne prati mene kao mamu. Roditelji puno toga mogu primijetiti. Dobra anamneza, dobar razgovor s roditeljima dakako jako puno pomogne u procjeni da li se radi o autizmu ili o nekom drugom poremećaju. Rijetko će koji roditelj posumnjati odmah da je riječ baš o autizmu, no simptome i znakove ne treba ignorirati, već treba razgovarati s pedijatrom koji će uputiti dalje ostalim stručnjacima. Autizam nije izlječiv, no pravovremenim terapijama može se puno toga postići. Da ima svoje obiteljsko okruženje, svoje vršnjačko okruženje, svoje školsko okruženje, znači dijete koje se može lijepo integrirati u sustav. Potreba za dijagnostikom autizma jako je velika. Doktorica Dodik Ćurković otkriva nam kako statistika govori da se mogućnost za pojavu poremećaja iz autističnog spektra bilježi kod jednoga od 64 djeteta. Osječka priča pokrenula se prošle godine potpisivanjem ugovora o osnivanju centra. Realizacijom od strane županije, grada i brojnih ministarstva koje su uključene u to, mislim da ćemo doći ipak korak bliže olakšavanju tog problema roditeljima. Jer za sada, kako je sav teret svog rada sa autističnom djecom na centru Ivan Štark u Osijeku, to naprosto nije dovoljno. Kapacitetom nije dovoljno i mislim da je to samo ono nekakvo površno saniranje problema, da moramo i više novaca uložiti u cijelu priču i više truda si dati kako bismo što ranije otkrivali i što ranije s tom djecom počinjali raditi. Samo tako možemo dobiti rezultate. Za rad treba stvoriti i prostorne uvjete, a dok zgrada budućeg centra ne bude uređena, fokus je stavljen na edukaciju. Jako puno obitelji su odselili sa ovoga područja, Austrija, Rijeka, Zagreb, kako bi svoje djeci pružili mogućnost rane intervencije, rehabilitacije i opće dobivanje dijagnoze. Tako da je to, evo, jedno od razloga zašto je ovaj skup. Autizam kao poremećaj, ali je to i druga paleta poremećaja iz kruga prerazivnih razvojnih poremećaja, nije samo u domeni dječjih, znači stručnjaka, nego kako djeca rastu, to će kasnije biti problem što i na koji način zapravo osigurati pomoć takvoj skupini djece, a kasnije odraslih osoba, naravno da rastu. Cilj je skupa bio i napraviti presjek trenutnog stanja i najavu što je potrebno napraviti kako bi se ostvarilo sve zacrtano u ugovoru potpisanom s Ministarstvom zdravlja. Ukorak s vremenom naziv je tečaja koji je uspješno svladalo 12 osoba iz udruge Aktivni umirovljenici Osijek, naučivši niz informatičkih vještina. Od komunikacije preko e-maila, Facebooka do pretraživanja željenog sadržaja na internetu i čitanja vijesti. Diplome im je uručio osječki gradonačelnik Ivan Vrkić, pohvalivši njihovu želju za cjeloživotnim učenjem. Inicijator ove ideje je gradska vijećnica Jelena Dodik, čiji je prijedlog vrlo brzo prihvaćen i realiziran u suradnji s gradom Osijekom, gradskom i sveučilišnom knjižnicom te udrugom Aktivni umirovljenici Osijek. Naučili smo pisati tekst, uređivati tekst, pronalaziti informacije na internetu, prosljeđivati te informacije putem maila, komunicirati međusobno. Otvorili smo Facebook, naučili smo komunikaciju i na toj društvenoj mreži. Tako da sve u svemu smo jako zadovoljni, ja osobno i svi ovi moje kolege polaznici. 12 diploma za 12 novih korisnika računala podijelio je osječki gradonačelnik Ivan Vrkić, koji je i ovom prilikom istaknuo važnost učenja kao aktivnosti koja je neovisna o godinama života. Ja sam čestitao našim umirovljenicima i zahvalan sam im, jer to je poticaj za sve nas ostale stare da se uhvatimo sličnog alata i da pamet još uvijek koristimo i da se ne pomirimo sa onim što smo za Hrvatsku napravili, nego da i dalje ulažemo u sebe kako bi na taj način pokazali našoj djeci da smo u stanju razmišljati
promišljati i raditi, a i iskoristiti moderne alate preko kojih lakše možemo shvaćati što se u današnje vrijeme događa. Tečaj informatičkog opismenjavanja provodi se u prostorijama American Corner gradske i sveučilišne knjižnice koja se spremno uključila u ovaj projekt. Cijeli proces se nastavlja već sljedeći tjedan, svaki utorak u mjesecu oni nastavljaju dolaziti ovdje raditi. Ima oni koji su zainteresirani za učenje engleskog jezika, tako da evo mi imamo i neke nove aktivnosti u planu. Inicijativa i veliki entuzijazam odlikuju ove ljude u zrelim godinama koji je nakon ovog tečaja još jači nego prije, posebice u pogledu stjecanja novih vještina. Super nam je ovdje bilo, naučili smo sve. Nešto sam znao, ali nisam znao sve. Tako da nisam, ja sam probao se sam logirati na Face i nisam mogao. E tu sam sad sve naučio, tako da se javljam, odgovaram na poruke. Čak sam slike što je gradonačelnik stavio, s njim sam komunicirao i tako. U udruzi aktivni umirovljenici ne skrivaju oduševljenje određenim projektima i najavama novih, poput tečaja engleskog jezika. Bez obzira na godine, praktički penzići sve više i više se koriste internetom i tako dalje. I, a da budemo iskreni, besplatno možemo čitati novine i što šta drugo, što nam jako dobro dođe. Nešto veća količina slobodnog vremena koju umirovljenici imaju na raspolaganju odlična je prilika za usavršavanje u područjima koja tijekom radnog vijeka nisu stigli anticipirati, pa je ovo najbolji dokaz da za učenje nikad nije kasno. Kako bi se ukazalo na aspekte u hrvatskom potrošačkom zakonodavstvu koji čine prepreke u boljem ostvarenju zaštite prava potrošača, na Pravnom je fakultetu organiziran skup na tu temu. Gost predavanja bio je i pomoćnik ministra gospodarstva koji je govorio o izradi nove trogodišnje nacionalne strategije za zaštitu potrošača, koja će uz ostalo lokalne samouprave više obvezivati u pomaganju udrugama koje se bave zaštitom prava potrošača. Prava potrošača u Hrvatskoj moraju evoluirati iz, zbog dugih i skupih parnica teže ostvarivih, u praktičnije i dostupnije oblike. Na koji način će to biti treba definirati nova trogodišnja nacionalna strategija. U njezinoj izradi dragocjeno je mišljenje struke, a na osječkom skupu jasno su artikulirane glavne prepreke u pravima potrošača. Jednim velikim dijelom i o normativnom okviru kojega bi trebalo dodatno usavršiti, koji sam za sebe već predstavlja pojedine poteškoće u ostvarenju u praksi, međutim s druge strane velike poteškoće naši potrošači u biti susreću i kod naknadnih individualnih parničnih postupaka u kojima u biti zbog samog trajanja postupaka njihove skupoće se sami pojedinci nerijetko i ne osjećaju spremnima pokretati postupke za ostvarenje naknade štete. Za istim stolom sjedio i pomoćnik ministra gospodarstva. Ovakvih susreta sa strukom bit će što više uoči izrade konačnog nacrta strategije. Radi se o novoj nacionalnoj strategiji za zaštitu potrošača koje je potrebno donijeti za period od 2017. do 2020. godine. Uključit ćemo sve dionike sustava, to su civilne udruge zaštite potrošača, rad ministarstava, svi oni koji su nadležni i koji su u sustavu da sudjeluju u doradi strategije, ne bi li ona bila onako kako nam je potrebna, da svi u njoj sudjeluju, da nema kasnije onih koji bi se žalili da nešto nije u skladu ili da nije, da neko forsira određenu stranu priče, što ministarstvo, što opet da se pogode nekakvim cijelim udrugama. Tako je jedno od predavanja održala predstavnica udruge Potrošač. Svakodnevno se uvjerava u slabu informiranost potrošača o važnostima rokova, zbog čega je izlaganje posvetila toj temi. Upravo naglasak na procedure i na rokove, zato što su oni užasno važni. Znači, nije ni dovoljno znati svoja prava koja imaš temeljem određenog zakona, nego je vrlo važno znati na koje korake trebaš poduzeti da bi ostvario to pravo i još važnije u kojem roku. Jer se vrlo često događa da dođu ljudi koji su apsolutno u pravu, ali su došli u krivo vrijeme. A takve stvari ukazuju na nužnost boljeg informiranja građana. Strategija će i po tom aspektu morati evoluirati u potpuni dokument, a kako je najavljeno, inzistirat će i na većem doprinosu lokalne vlasti u radu tijela, udruga i savjetovališta. Jer imamo stalnu evoluciju u društvu i što se tiče potrošnje, imamo različite oblike potrošnje koje nam dolaze sa ulaskom u Uniju, gdje su nam otvoreni kapaciteti Europske unije u oba smjera, ne samo u jednom. Nažalost, trenutno imamo više da nam proizvoda dolazi nego što izvozimo, ali ono što bi želili svakako je da pojačamo rad lokalne jedinice, lokalne samouprave
regionalne samouprave da sudjeluju više u zaštiti potrošača, jer potrošači žive na njihovom području. Ovaj okrugli stol Pravni fakultet organizirao na vlastitu inicijativu, proširuje time svoj iskorak prema temama od šireg građanskog interesa. Ono što je vjerojatno je vrlo široki spektar je upravo tema zaštite potrošača, koja zaista zanima baš svakoga od nas. Od znači svakodnevne kupovine novina, usluga, televizije, radija, mobitela. I mislim da se zato može činiti građanima da je iskorak u smislu njihovog svakodnevnih prava. Ali Pravni fakultet dakle ne bavi se samo znanosti, nego i primjenom i u drugim poljima prava. Sve zaključke sa okruglog stola i drugih sličnih aktivnosti građani mogu naći na stranicama Pravnog fakulteta. Problemi hrvatske poljoprivrede načelno su dobro poznati, a u sjeni mljekarskih problema i prošlotjednih prosvjeda pred vladom u Zagrebu ostala je činjenica kako je jedan OPG posvećen svinjogojstvu proglašen najboljim za prošlu godinu. Unatoč prilagodbi zahtjevima tržišta i borbi s birokracijom, Goran Jančo iz Punitovaca uspio je u razvoju vlastite priče stvarane u kontekstu složenog trilera hrvatske agronomije. Najbolji OPG u Hrvatskoj u 2015. godini je onaj Gorana Janča, doktora veterine i uzgajivača svinja, koji je do ove titule došao mukotrpnim radom, unatoč problemima s kojima se suočavao. Od 2012. i 200 nazimih svinja cijela priča prilično se razvila. U ovog momenta imamo negdje oko nešto manje od 3000 komada svinja, svih kategorija, i imamo godišnju proizvodnju negdje cirka malo manje od 6000 tovljenika. Imamo cijelu genetsku piramidu zaokruženu. Znači, remonte stada radimo unutar vlastitog stada, tako da ne ovisimo o vanjskoj genetici. Znanje, predanost poslu i cjelodnevni trud uz rad na 130 hektara zemlje na kojem uzgajaju vlastitu hranu bio je recept za uspjeh. U ovom trenutku od OPG-a u okruženju čak kupuju dodatnu količinu krmiva. Imamo projekat u ladici za još jednu farmu duplo većeg kapaciteta, 500 krmača, međutim, stjecajem okolnosti i osvrtom na trenutačno stanje u svinjogojstvu ovih dana, mi smo zamrznuli taj projekat i okrenuli smo se drugoj stvari. Evo, prije neki nepuna dva tjedna smo otvorili prvu mesnicu. Prilagodba tržištu nužna je zbog trenutnih omjera uloženog i dobivenog i cijene svinjskog mesa na tržištu, koji je rezultat nelojalne konkurencije. Mi možemo komotno parirati svim europskim proizvođačima svinja. Međutim, okolnosti njihove države koje stoje iza njihove proizvodnje, njihove vlade imaju znači skrivene potpore, skrivene subvencije kojima potpomažu te svinjogojce, i onda meso tih farmera dolazi na naše tržište i direktna je konkurencija meni. Uz sve to dobro su poznati i problemi vezani za priču o hrvatskoj administraciji. Često se puta dolazimo pred zid, jednostavno ne znamo kako dalje postupati. Umjesto da nam se razvija taj neki naš poduzetnički kreativni duh, praktički nas se sputava na sve moguće i nemoguće načine. Limitirali smo u tim nekim stvarima. Jančo smatra da mali OPG-i nisu direktno ugroženi od velikih proizvođača, jer komparativna prednost malih brzina je u donošenju odluka i prilagođavanju trenutnim okolnostima tržišta. OPG-ovci, nemojte zanemariti tu osobinu. Znači, kad donesemo i lošu odluku, mi imamo moć i snagu da je brzo promijenimo. Jel? Isto tako donošenje dobrih odluka. To je jedna od velikih prednosti i kod manjih sustava to uspije pravovremeno iskoristiti, ta će dobro proći. Iako su teškoće mljekara u posljednje vrijeme prisutnije u medijima, od svinjogojskih Janče zaključuje kako svi žive na istoj zemlji i dijele slične probleme, koje će, nada se, novi ministar poljoprivrede znati prepoznati i utjecati na određene segmente u resoru. U posljednjem susretu 33. kola Max TV prve hrvatske lige nogometaši Osijeka poraženi su na gostovanju kod zagrebačke Lokomotive rezultatom 2:0. Nakon prvog poluvremena bez pogodaka u nastavku je u 48. minuti isključen Osijekov igrač Špičić, koji je zaslužio drugi žuti, odnosno isključujući crveni karton. Lokomotiva je povela pogotkom Aralice u 72. minuti, a 6 minuta kasnije Osječani su propustili realizirati 11 terac. Nakon prekršaja nad Grgićem, mladi Osječanin Mioć s bijele točke prepuca ova suparnička vrata. U 88. minuti postavljen je konačni rezultat 2:0 za Lokomotivu autogolom osječkog braniča Arsenića. Nakon 33. kola Osijek je na 8. mjestu s 30 bodova, 7 više od pulske Istre.
U utorak će se vrijeme nakratko diljem zemlje proljepšati. U većini krajeva bit će djelomice sunčano uz umjerenu naoblaku, a samo mjestimice može pasti i malo kiše. Ponovno će zapuhati vjetrovi s juga. U kopnenoj će Hrvatskoj sredinom dana i popodne biti umjerenog jugozapadnjaka. Jutro će biti hladno s temperaturama zraka koje će se kretati od -1 do 3 Celzijeva stupnja. Najviše dnevne temperature malo će porasti u odnosu na danas, pa se u najtoplijem dijelu dana očekuje između 12 i 17 Celzijevih. Uz najavu vremenskih prilika završavamo kao i uvijek naš dnevnik. Hvala vam što ste bili s nama i lijep pozdrav do sutra. Doviđenja.